Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. U petak je održana 14. sjednica Gradskog vijeća grada Solina. U narednim minutama slijedi izvještaj sa sjednice. Grad Solin za ovu će godinu promet uplatiti gotovo 2 milijuna i 400.000 kuna za prijevoz putnika u javnom prometu. Nužno bi bilo donijeti ovu odluku da bi se moglo ići u nabavku autobusa i uspostavu ticketing sustava. Znači, obveza je potpisivanja svih korisnika pružatelja usluga prometa, znači svih jedinica lokalne samouprave. Što se tiče grada Solina, a rekao prije svega građana grada Solina, njih interesira da imaju kvalitetnu uslugu, kvalitetne autobuse i da cijena bude što povoljnije. U ovom trenutku iznos sredstava koji grad participira će otprilike biti na razini prošle godine, a vjerujem da će implementacijom i uvođenjem tiketinga pokazati se da ipak ove linije koje prometuju na području grada Solina su sve profitabilne i da će taj iznos u budućnosti biti puno manji. Predsjednik uprave prometa Miroslav Delić vijećnicima je ovom prilikom pojasnio kako će promet osigurati znatno kvalitetniji prijevoz putnika, jer je u postupku nabava 34 autobusa, dok je u realizaciji natječaj za njih još 18. Tim će prosjek starosti autobusa sa sadašnjih 14 godina pasti na 7. Uvođenjem tiketinga vrijednog 20 milijuna kuna bit će razjašnjeno i koliko se točno preveze putnika, te koliko će biti financijsko opterećenje za grad Solin. Sada se pretpostavlja da je riječ o 2,5 do 3 milijuna putnika godišnje. Vijećnici su podržali prijedlog odluke obračunu i naplati naknade za razvoj za realizaciju projekta aglomeracija Split-Solin i Kaštela-Trogir, prema kojem će naknade iznositi 2,5 kune po metru kubnom isporučene vodne usluge. Prema riječima direktora Tomislava Šute, do 2023. godine sva će domaćinstva u Solinu biti spojena na kanalizacijsku i vodovodnu mrežu. Ja moram iskazati dio skepse, to je prebrz rok s obzirom u Hrvatskoj državi danas imamo krizu radne snage, novci su osigurani, međutim sama provedena od javnih nabava pa izvođenja toga može prolongirati taj rok i nadam se da će držati, ali evo, moramo biti svi mudri da se to održi, a da ne bi imali na neki način sutra i penale od Europske unije koje daje ta sredstva. Raspravljajući o godišnjem izvještaju o izvršenju proračuna za 2018. godinu, nezavisni vijećnik Niko Režić dotaknuo se sportskih klubova. Prozvan se našao HDZ-ov vijećnik Zdravko Perko, predsjednik NK Sloge, koji je prozvao oporbu da iz sjednice u sjednicu iznosi netočne navode. Na izlaganje burno reagirao i nezavisni Marin Matijević, koji se našao uvrijeđen. Ja ne mogu pa ove riječi ovdje. Neću da me niko proziva, idem doma pa ću ti koristiti i doma. Evo slušao ovdje, znači, ne prima mene sa 65 godina, niko proziva ovdje. Neću ti, idem doma. Atmosferu je pauzom prekinuo predsjednik vijeća Renato Prkić, a nezavisni Matijević je napustio sjednicu. Bio je jedan mali incident na samoj sjednici gradskog vijeća, gdje je došlo do na neki način sukoba riječi između nas iz vladajućih i opozicijskog vijećnika, i nakon stanke sam apelirao na vijećnike sve nas da čuvaju dignitet gradskog vijeća, a same vijećnike iz oporbe pozvao da svojim prijedlozima konstruktivnim pomognu u rješavanju problema u gradu. Znači, ima puno lijepih stvari koji se mogu događati i uz njihove inicijative, budu korektiv gradonačelniku i nama vijećnicima HDZ-a ovdje u gradu Solinu, i nadam se da će to prihvatiti, ne da bude svaki put politikanstvo i onda poslije budu neke teške riječi, što nije u kulturi ni mjerilo vrijednosti. Vijećnici su u nastavku izglasali izvještaj o izvršenju proračuna kao izvješće o radu gradonačelnika za razdoblje od srpnja do prosinca prošle godine. Grad je završio godinu u plusu, da, kad se uzme ovaj konsolidirani proračun, završili smo godinu u plusu od 6 milijuna, čini mi se, 700 tisuća kuna. Međutim, imali smo neki manjak prihoda iz proteklih godina, tako da evo, sa zadovoljstvom mogu reći da smo godinu završili sa 2 milijuna i 600 tisuća kuna u plusu, što nam daje, rekao bih, jednu financijsku stabilnost. Mogu sa zadovoljstvom reći da je ovih dana donesena odluka i potpisan ugovor za izgradnju prve faze uređenja Tupinoloma u Majdenu, što je u sklopu ovog projekta Jadro izvor života, vrijednosti nekih 5 milijuna kuna. Nakon ponovljenog natječaja izabran je izvođač radova za izgradnju vrtičkog centra i škole u naselju Priko vode.
Što se tiče POS-ovih stanova, očekujem do kraja travnja da dobijemo građevinsku dozvolu, raspisivanje natječaja, pa ako bude sve u redu i ne bude žalbi, negdje u lipnju, eventualno početak radova na izgradnji POS-ovih stanova. Naravno, usporedno što se tiče poslovnog centra Rupotina, također smo pri kraju rješavanja nekih imovinskih pravnih problema koje smo imali na samoj lokaciji. Vjerujem da ćemo do kraja godine stići taj rok da započnu i fizički radovi na tom objektu. Oporba izvješća nije podržala. Kada govorimo o proračunu, proračun je prikazan u plusu, što je pohvalno. Međutim, kada se gleda planiranje koje je bilo s početka godine, on je planiran na 125 milijuna kuna. Na kraju godine, dakle netom prije nove godine, su ga skresali na 110 milijuna kuna, što zapravo govori da su određena planiranja poprilično nerealna i to zbog toga mi zapravo ništa ne vidimo ili bar nije uočivo da se išta konkretno gradi, nikakav ozbiljni projekt u gradu Solinu. Općenito nismo zadovoljni realizacijom projekata u gradu Solinu jer nema ništa vidljivo oku što se trenutno gradi, radi i kad god pitamo uvijek je u nekim fazama, uvijek je druga faza, prva faza, pa kad ćemo više to nešto vidjeti nešto da vidimo i da pokažemo, evo, napravljeno je do kraja, napravili smo, završili smo neki projekt. Na sjednici je donesena odluka o izmjeni dopuni odluke o osnivanju kulturnog vijeća grada Solina. Danas smo napravili dopunu izmjenu odluke o osnivanju kulturnog vijeća i očekujemo sljedećih 15 dana da izađe natječaj. Pozivam kulturne djelatnike grada Solina pa i šire kojima je grad Solin u srcu da se prijave na natječaj i da budu sutra nama jedno lijepo savjetodavno tijelo. Podržana izmjena odluke o osnivanju dječjeg gradskog vijeća grada Solina prema kojem će vijeće u budući imati 25 članova zbog otvaranja nove škole Kralja Zvonimira. U Solinu je održan 5. Međunarodni kongres povijesnih gradova, koji za cilj ima potaknuti susrete čelnik ljudi u turizmu i arheologiji povijesnih gradova. Dodjelom Međunarodne kulturno-turističke nagrade Plautila za kvalitetu i inovativnost u upravljanju povijesnim gradovima završen je ovogodišnji kongres povijesnih gradova na kojem je sudjelovalo preko 150 sudionika. Zapravo sam cilj kongresa je poticanje razmjene iskustava i susreta svih čelnih ljudi u upravljanju povijesnim gradovima i budući nam je to dakle forte kongresa, onda u tom smislu zaista svi oni koji su dobitnici nagrada su se iskazali upravo u razvoju novih turističkih proizvoda, u kvalitetnoj zaštiti i interpretaciji svojih lokaliteta, razvoju kulturno-turističkih itinerera i ja koristim ovu priliku da im od srca čestitam. Kongres je okupio predavače iz turističke arheološke struke iz Rumunjske, Austrije, turističke zajednice grada Praga, Ministarstva turizma, Arheološkog muzeja Zagreb i Izraela. U Izraelu imamo jako puno kulturne baštine koja nije otkrivena, nisu iskapanja izvršena i imamo posebnu jedinicu pri konzervatorskom odjelu koja se bavi time da prevenira, odnosno zaštiti od krađe, od vandalizma takve spomenike kulturne baštine i na taj način se štiti kulturna baština. Ove godine po prvi put su dodijeljene nagrade za najbolji stručni rad studenta i mentora u domeni turističke valorizacije kulturne baštine. Plaketa sa zlatnim znakom i novčana nagrada od 5000 kuna dodijeljena je studentu Marku Keđi za stručni rad salona izazova interpretacije u funkciji turističke valorizacije arheološkog lokaliteta. Ja sam zapravo predao 6 mjera za upravljanje salonom. Dakle, te su mjere, one se tiču od upravljanja, na primjer, imovinsko-pravnim odnosima preko zaštite baštine i zaštite samih posjetioca, preko samog uređenja i tako dalje. U kategoriji najbolji kulturno-turistički proizvod plaketa sa srebrnim znakom pripala je turističkoj zajednici Kaštela za njen projekt Legenda o Miljenku i Dobrili. Pa svaka nagrada je dodatni poticaj. Lijepo je da neko prepozna to sve što radimo, radi se godinama, ali zadnjih 6 godina, ovo će biti 6. godina, zapravo u kontinuitetu, radimo jednu lijepu priču i tijekom zimskog razdoblja kroz promociju izvan Kaštela, a ljeti promocija u Kaštelima, Legenda o Miljenku i Dobrilu je predstava, ona je nositelj na neki način svih ovih dana, ali uz to vežemo i barokne plesove, barokne napjeve. Solin iz ovakvih kongresa razmjenom dobrih iskustava može puno toga naučiti, mišljenje gradonačelnik Dalibor Ninčević.
Čuvši iskustva i razmjenjujući iskustva sa drugim gradovima kroz ova predavanja, možemo i itekako iskoristiti vezano i za naše vrijedne lokalitete i Salonu, i za Šuplju Suklju, i za Režinice, koji još uvijek, nažalost, nisu valorizirani, zaštićeni i prezentirani na način kako bi trebali biti. Solin se želi aktivnije uključiti u upravljanje svojim arheološkim lokalitetima, posebice Salonom, stoga su u stalnom kontaktu sa Ministarstvom kulture Republike Hrvatske. Zašto se tako učestalo sastajemo? Zbog toga što želimo da to bude jedan od važnih strateških projekata za novu financijsku perspektivu 2021-2027. godine. Tako da nastojimo i dajemo sve od sebe da taj projekt uključimo u EU financiranje u novoj perspektivi. Da bi to bilo moguće, to je itekako potrebno dobro postaviti. Stoga, kod izrade nacionalne razvojne strategije Hrvatske 2030, koja je upravo u tijeku, Salona je jedan od strateških projekata. Mi Hrvatsku pozicioniramo kao zemlju cjelogodišnjeg turizma, zemlju koja nudi puno više od sunca i mora, i upravo je naša bogata kulturna baština i taj kulturni turizam jedan od tih naših nacionalno prepoznatih strateških turističkih proizvoda. O zaštiti interpretaciji povijesnih atrakcija lokaliteta u povijesnim gradovima diljem Hrvatske treba konstantno govoriti, smatra splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Koliko smo mi učinili da to sve skupa očuvamo, koliko smo mi učinili ne samo kroz turizam, nego kroz niz drugih grana, pa ako hoćete i u gospodarstvu, komunalnom održavanju tih lokaliteta i tih aktivnosti, da bi imali danas od čega takav turisti uživati u našim tim arheološkim povijesnim ljepotama. Nažalost, nismo puno učinili, poglavito na lokalitetima poput Salone, poput Narone, tim otvorenim širokim prostorima. Možda još u forticama i tvrđavama i jesmo nešto se pomakli, poput Šibenika, Kliške tvrđave, pa ako hoćete zidina u Dubrovniku, pa i Starog grada u Splitu, ali nažalost nismo puno učinili na tim širokim otvorenim prostorima. Splitsko-dalmatinska županija prva je županija u Republici Hrvatskoj koja je izradila strategiju razvoja kulturnog turizma. Kulturna baština nam je vrlo bitna, a imamo od 8 UNESCO-ovih spomenika, imamo 4 UNESCO-ova lokaliteta u našoj županiji, tako da smo iznimno orijentirani upravo kulturnoj baštini i kulturnom turizmu i radimo na tome, radimo na nekoliko projekata koji to promoviraju, između ostalog i radimo na novoj brošuri arheoloških lokaliteta, radimo na sakralnoj baštini otoka Brača gdje smo izdali brošuru i uskoro ćemo imati izložbu u Zagrebu. I isto tako u Tiluriju radimo jedan projekt u rimskom vojnom logoru, tako da smo jedna od županija koja je najviše aktivirana upravo na području razvoja kulturnog turizma. Pred povijesnim gradovima još je puno posla. Ovakvi kongresi, potičući susrete čelnih ljudi u turizmu i arheologiji povijesnih gradova, dodatno promoviraju iste na domaćem i međunarodnom turističkom tržištu. Povodom Svjetskog dana kazališta u Atriju osnovne škole Vjekoslava Parača održan je prigodni koncert učenika koji pohađaju glazbenu školu. Svjetski dan kazališta obilježava se svake godine u tisućama kazališta diljem svijeta, koncertima, predstavama i raznim drugim programima. Osnovna škola Vjekoslava Parača taj je dan odlučila proslaviti koncertom klasične glazbe, na kojem su učenici imali priliku pokazati svoje glazbeno umijeće. Došli smo na ideju zapravo prošle godine kad nam je bio prvi koncert. Nadamo se da ćemo polako, ali sigurno imati tradicionalno za ovaj datum Svjetskog dana kazališta koncert na kojem djeca iz ove škole, ali koja ujedno pohađaju glazbenu školu, mogu pokazati ovom prilikom ono što rade u svoje slobodno vrijeme, ono zapravo zbog čega se odriču i slobodnog vremena, jer je puno truda uloženo za dobiti ovakve rezultate i mislim da je nekako i red zbog njih i zbog svih nas da ih imamo barem jednom godišnjem priliku čuti. Ja sviram klavir, svirat ću etidu i sonatinu. Ja sviram eufoni i svirat ću dvije skladbe, ali nemaju ime. Kako ste se odlučili uopće za glazbu, za sviranje? To je bila jedna želja, sestra je počela svira pa sam i ja. Od sestre sam to pokupio i tako se, evo, 4 godine već bavim glazbom.
Lucija je još od malena htjela svirati klavir, a kad se nešto voli, ništa nije teško, pa ni uskladiti školske i izvanškolske obveze. Ako imaš volje i želje, lagano, ako nemaš, gotovo. A koliko uopće vam ostaje vremena, s obzirom na školu i školske obveze, svirati ovako u glazbenoj školi, imati koncerte? Pa, mislim, to se mora odvojiti vremena, zavisi. Ako je teža skladba, mora se odvojiti recimo uru i pol, sat vremena, pola, zavisi kolika je skladba. Sad, ne mogu ja sad točno reći, meni je trebala za moju skladbu, ne znam, recimo 2 tjedna. I to se trebalo i vježba, trebalo i školu povatati. A koliko imaš vremena za izvanškolske obveze? Pa to vam ovisi kako vježbate. Ako vježbate preko volje da vas roditelji guraju, nećete ništa napraviti, ali nađe se vremena uvijek. Djeca izuzetno vole glazbu, kaže nam nastavnica Kalebić. Pa djeca ovdje na satovima glazbene kulture rado pokazuju svoju volju, želju, sudjelovanje, pjevaju u školskom zboru, sviraju kod mene na nastavi, van nastave i svakako mislim da uživamo obostrano. Nema sumnje, iduće godine uživat ćemo u još jednom lijepom koncertu povodom Svjetskog dana kazališta. U javnoj ustanovi u kulturi Zvonimir po drugi je put upriličen susret ženskih klapa pod nazivom Dobra večer, ruđo moja, Solin 2019. Susret ženskih klapa pod nazivom Dobra večer, ružo moja već je drugu godinu za redom upriličen na pozornici Doma kulture Zvonimir. Organizatorice su članice ženske klape koja već 10 godina djeluje pri kulturno-umjetničkom društvu Salona. Dobra večer, ružo moja za njih ima posebno humanitarno značenje koje žele približiti javnosti. Da je to bila prva pjesma koju smo mi zajedno uvježbavali. I tada je s nama pjevala jedna naša kolegica koja je nažalost oboljela od raka dojke i preminula je i nekako smo uvijek željeli napraviti jednu memoriju njoj u čast. Poklopilo se da je bilo i nekako i dan žena lani i godišnjica udruge Salonitanka žena oboljelih od raka dojke, tako da smo odlučili taj naš koncert povezati u čitavu tu jednu priču, da ne bude samo jedan kulturan događaj, nego da promoviramo udrugu koja zaista radi fantastične stvari za oboljele žene i da pokažemo kroz taj koncert jednu poruku da čovjek i u bolesti može biti radostan a onaj koji nije bolesan da shvati da ima veliku sreću. Na ovoj smotri čiji je cilj podizanje svijesti građana o važnosti prevencije i ranog otkrivanja raka dojke, nastupale su ženska klapa Luše iz Splita, ženska klapa Oršulice iz Vodica, ženska klapa Preženca iz Zadra, ženska klapa Mirabela iz Omiša, domaćice iz klape Kuda Salona i gitaristički trio Spin. Sve klape koje smo mi zvali nismo pretjerivali s brojem jer ipak i ovo je malo i manji prostor i tako, ali da smo zvali 20 klapa sigurno bi došlo 20. Posebno značenje krije se i u tome što je ovo susret isključivo ženskih klapa. Pa jer smo željele da ovo bude jedan poklon ženama. Poruka smotre Dobra večer, ružo moja svake godine postaje sve veća. Ove godine tema ovoga koncerta i povod nam je bila udruga Moje dijete iz Solina. To su žene koje rade fantastične stvari, koje svojom upornošću, marljivošću, ljubavlju za djecu sa teškoćama, za osobe s intelektualnim teškoćama i za osobe s invaliditetom, čine zbilja ono sve u čemu sustav malo posustaje i uporno tjeraju sustav da radi na korist tih osoba kako bi im se povećala kvaliteta života, kako bi oni imali i zdravstvenu i psihosocijalnu i svaku drugu zaštitu i kako bi se mogli zapravo kao i svi mi baviti nekim stvarima koje vole, družiti se. Tako da smo smatrali da je to jedna udruga zapravo te žene koje to sve vode, jer uvijek iza nekih dobrih priča stoje nekakve vrijedne i marljive žene. Mi smo željeli ovaj koncert pokloniti upravo njima, jer oni 365 dana u godini rade sve za svoje korisnike,
a mislim da su bar jednu večer zaslužile da se opuste sat i po vremena i da one budu u fokusu. Voditeljica udruge roditelja djece s teškoćama u razvoju Moje dijete Solin istaknula je koliko ovakva jedna glazbena večer znači njihovim zaposlenicima, štićenicima te roditeljima. Mi znači kao udruga smo udruga koja skrbi o jednoj populaciji koja ima određenu stanje, bolesti i tako, i tu je prisutno puno tuge i puno i bola i patnje i puno snage i hrabrosti i svega, počeš od njihovih majki i roditelja, cijele obitelji, i recimo jedna ovakva manifestacija gdje je evo bila nam čast da nas je Kud Salona, vokalna grupa Kuda Salona, da je odlučila da ovu večer posveti svim ženama, majkama i svim roditeljima, u stvari svim ljudima koji se skrbe o djeci s teškoćama u razvoju. Evo, to na jedan lijepi, krasni, radosni događaj koji kaže ovi, život je jedan, ide u krug, ima i dobrih i loših dana, ima radosti i tuge, ali evo, nastavno biti sretni koliko možemo i zadovoljni sa onim kako izaći na kraj i sa onim što nas tišti svaki dan. Tu mislim normalno na naše korisnike, na naše članove. Glazba i dobra volja ove večeri bile su posvećene svim ženama koje svakodnevno rade na tome da ovaj svijet bude što pravedniji što može biti. Ovo je način na koji su im članice Klapa željele zahvaliti za ljubav i predanost koju svakodnevno ulažu. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!